obitelj, dom je zavičaj, dom je domovina. Dom je mjesto gdje počinju sjećanja i gdje se rađaju snovi. Dom je simbol sigurnosti, pripadnosti, ukorijenjenosti, tradicije i stabilnosti. Nacionalno okupljanje nit je koja veže narod i zemlju. Objedinjuje nacionalne interese, jedinstvo i suverenitet. Snaga i odlučnost, jasna vizija i konkretno djelovanje spajaju se u dom i nacionalno okupljanje. Stranku kojoj je cilj pokrenuti lavinu dalekosežnih pozitivnih učinaka za hrvatski narod i Hrvatsku. Dom i nacionalno okupljanje donosi rješenja. Konkretna, jasna, crno na bijelo. Nama je Hrvatska u središtu svega. Mi vjerujemo u okupljanje, u snagu zajedništva. Naša vizija je domovina u kojoj vladaju red, zakonitost i pravda, gdje nema mjesta korupciji, netransparentnosti i manipulacijama. Naš je cilj čist i jasan, donijeti promjene koje će osigurati da se svaki glas našeg naroda čuje. Jasno, crno na bijelo. Dom i nacionalno okupljanje odgovor je na sve izazove pred kojima se naš narod nalazi, na potrebu za jedinstvom, za odlučnošću, za povratkom pravim vrijednostima. Dom i nacionalno okupljanje odgovor je svima koji traže jasne, konkretne promjene, one koje će se provoditi crno na bijelo. Narod traži rješenja, a ne isprazne fraze. Želi lidere koji slušaju i djeluju, koji razumiju svakodnevne izazove i probleme. Dom i nacionalno okupljanje težnje je ka tome da svaka Hrvatica i svaki Hrvat imaju priliku živjeti u sigurnom, stabilnom i pravednom društvu, u kojem nema korupcije i nacionalni su interesi na prvome mjestu. Domino efekt koji ćemo pokrenuti imat će dalekosežne pozitivne učinke. Naše politike osmišljene s ciljem jačanja gospodarstva, zaštite obitelji, nacionalne sigurnosti i suvereniteta jamče lančani efekt koji će jačati sve aspekte našeg društva. Kada jednom postavimo pravi temelj, kada izgradimo čvrst dom, svi segmenti društva će se povezati u jednu funkcionalnu, snažnu cjelinu. Želimo društvo u kojem vladaju odgovornost, domoljublje i pravednost. Društvo u kojem se svaka odluka donosi u interesu naroda, a ne pojedinaca. Vjerujemo da je snaga države u njezinu narodu, a ne u onima koji koriste moć za osobne ciljeve. Dom i nacionalno okupljanje nije samo parola. Za nas to je duboka, iskrena ljubav prema domovini, koja se očituje u svakodnevnom radu, u borbi za bolje uvjete života, za jaču ekonomiju i sigurno društvo. Voljeti svoju domovinu znači čuvati njezine resurse, brinuti se o njezinoj budućnosti i stvarati prilike za sve, a ne samo za odabrane. Gradimo društvo u kojem je svaka osoba ponosna na svoju domovinu, jer zna da je njeno vodstvo pravedno, odgovorno i domoljubno. To je Hrvatska kakvu sanjamo. Čista, poštena, snažna. I zajedno možemo ostvariti taj san. Samo je jedno mjesto na svijetu dom. Naš dom je Hrvatska. Naša snaga je narod. Nacionalno ćemo se okupiti kako bismo sačuvali dom. Dom i nacionalno okupljanje. Crno na bijelo.